Valentino je student treće godine preddiplomskog studija socijalnog rada u Osijeku i današnji dan odlučio je provesti na još jednom kongresu studenata socijalnog rada. Zašto dolaziš na kongres? Pa prije svega zbog stručnih predavača koji dolaze, jer vjerujem da imaju znanje koje je nama potrebno za daljnji rad, a i iskustvo koje ćemo mi isto jednog dana imati. A dok ga ne steknu, treće izdanje ovog dvodnevnog kongresa koji okuplja najbolje znanstvenike i praktičare, pravi je prozor u stvarni svijet socijalnih radnika. Kroz dva dana čućemo 16 predavača koji će podijeliti svoja znanja i iskustva kako iz teorijskog dijela, tako i iz prakse. I nadamo se da će svima biti zanimljivo i da će svi zapravo naučiti nešto novo i da će se u jednom dijelu pronaći u onome što žele u budućnosti raditi. Pa studenti su zapravo jako zainteresirani i sviđa im se ovakva organizacija, da se događa nešto što nije čista nastava i polaganje ispita. Zapravo im je super način da se svi međusobno povežu, da se međusobno bolje upoznaju i u jednu ruku i podruže, ali i nauče nešto novo što do sada možda nisu imali priliku čuti. Tako ste između ostalog imali priliku čuti koji su to izazovi rada u malim područnim uredima te što mogu očekivati svakodnevno na terenu. Izazova je puno. Tu su naši korisnici, tu su sustav socijalne skrbi, mislimo ovdje na reformu, odnosno na one zakonodavne okvire, pa tu su neki elementi na koje ne možemo utjecati, to su mediji koji često ne razumiju naš sustav, što me evo osobno nekako žalosti, što je manje više, što smo u toj komunikaciji mi nekako oni koji su nazivani pogrdnim imenima i uvijek smo mi krivi, a s druge strane nas veže čuvanje poslovne tajne. No u prevladavanju svih izazova pomažu im komunikacijske vještine koje su stekli upravo kroz studij socijalnog rada te empatičnost prema korisnicima zbog koje su se i odlučili za ovaj poziv, a sve više mladih ide tim putem. Što se tiče studija socijalni rad, upisujemo 60 studenata u prvu godinu studija, 40 redovitih, 20 izvanrednih, ali za ovu akademsku godinu koja slijedi odlučili smo kvotu za izvanredne studente staviti u mirovanje i upisati samo redovite studente sa povećanom kvotom od 60 studenata. Zanimljivo je da na studiju socijalnog rada postoji iznimno veliki interes, po 4-5 studenata na jedno mjesto, i da negdje oko 60-70% prijavljenih na studij socijalnog rada su upravo gimnazijalci, tako da ovdje dobijemo zaista vrlo dobre, kvalitetne studente. Za koje se nadaju kako će nakon studija zaposlenje pronaći na području grada i županije, jer potrebe ima. Često kao predavač na studiju socijalnog rada ističem važnost socijalnih radnika koji su zapravo zanimljiva zanimanja ne samo u samoj socijalnoj skrbi i socijalnoj zaštiti, nego na širokom dijapazonu radnih mjesta na tržištu rada, kako kod udruga kao velikih poslodavaca, ali isto tako kod pružatelja socijalnih usluga, ali i kod privatnih poduzetnika i u javnim ustanovama. Ja bih nekako i kao socijalni radnik stavio znak jednakosti između socijalni rad i izazov. Dakle, socijalni rad jednako izazov, jer je današnje društvo puno izazova, kao što i život sam je, i očekuje ih mnogo izazova u budućem poslu. Zato jesu ovdje, zato studiraju na vrlo kvalitetnom fakultetu, a kada završe i kada dođu sa diplomom, na svima nama je da im omogućimo i posao i što bolje radne uvjete kako bi mogli u ovom pomagačkom zanimanju pomoći što većem broju ljudi.